obračuni su krenuli u najvećoj oporbenoj stranci. Sad kad Milanović više nema smetnji kao što je bila funkcija premijera, posvetio se čistkama. Prvi na redu je splitski ogranak, koji je raspustio. Reći da NDH nije bila zločinačka država za Dominikanca Luku Prcelu jednako je propovjedanju evanđelja. Kaže da su vjernici oduševljeni tom izjavom. Iako je kršćanski praštati, svećenik iz Splita predsjednici ne može oprostiti što ona ne misli kao on. U Hrvatskoj je postala popularna nova bajka za plašenje odraslih. To je bajka o moćnoj zlikovačkoj organizaciji Opus Dei, koja otima malu djecu, krade zlato po Vatikanu, a na njihovom koncu nalazi se i lutka koja se zove Tim Orešković. Popaji su zauzeli centar Zagreba u subotu na svjetskom natjecanju u obaranju ruke. Egleva Etkutep, litavska policajka, ponovno je uzela pobjedu. Inače je višestruka europska i svjetska prvakinja za lijevu i desnu ruku. Zovu je najjačom ženom svijeta. Najjače muške ruke ima Kazahstanac Talgat Akatajev, a među amaterima proslavio se Denis Špoljarić. Tajna dugog života krije se u prirodi, naravno. Kad god možete, zasladite se jagodama da bi živjeli duže, a život možete začiniti ljutim papričicama. Splitski bili sezonu su završili još jednim porazom. Hajduk je izgubio 2-0 od Intera. Trener Damir Burić nije zadovoljan igrom u posljednjih nekoliko mjeseci i nada se napretku iduće sezone. Enrique Iglesias na koncertu u Zagrebačkoj areni sinoć je proslavio 41. rođendan. S fanovima je nazdravio rakijom i pjevao sat i pol. Danas slavimo Dan Europe. Francuski ministar vanjskih poslova Robert Schuman 1950. godine predstavio ideju o osnivanju Europske zajednice za ugljen i čelik. Bio je to početak stvaranja današnje Europske unije.